Dragi gledatelji, bok svima i dobrodošli u program Televizije Student. I ovoga tjedna ekipa Televizije Student za vas je priredila još jednu emisiju Akademske četvrti. Evo što vas danas očekuje. Iznimno loši uvjeti u studentskim domovima i veliki manjak smještajnih kapaciteta veliki su problem studentskog standarda. Vlada veliko nezadovoljstvo studenata po pitanju provođenja novog pravilnika o prehrani studenata. Možemo li trenutnu situaciju nazvati društvom znanja u kojem svi imamo jednake mogućnosti? Standard hrvatskih studenata u kritičnom je stanju. Glavna je poruka izvanredne preskonferencije održane u nedjelju na Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Nezadovoljstvo studenata dodatno doprinosi porast cijena studentske prehrane te manjak smještajnih kapaciteta u domovima. Nakon što se pravilnik počeo primjenjivati 1.10. zapravo smo i sami uvidjeli da postoje pojedini problemi i da u praksi baš sve ne funkcionira onako kako je trebalo funkcionirati. Iz tog je razloga najavljen sastanak s Ministarstvom znanosti, obrazovanja i sporta početkom sljedećeg mjeseca. Trebamo neke promjene u pravilniku sprovesti, tako da mislimo da bi se, ajmo reći, u prosincu već moglo osjetno primijetiti poboljšanje i kvalitete prehrane, isto kao i niže cijene pojedinih artikla koji studenti najčešće konzumiraju. Na web stranicama Hrvatskog studentskog zbora studenti mogu ispuniti anketu o studentskom standardu te tako doprinijeti temama o kojima će se raspravljati na sastanku. Zovem sve studente da ispune anketu koja će od danas biti prisutna na svim našim stranicama i na Facebook profilima, u kojoj će zapravo sami studenti reći što bi oni htjeli i koje proizvode bi htjeli jesti pod uvećanom subvencijom, isto kao i sve ove ostale prijedloge će moći sami izraziti svoje mišljenje. Zaključno s 31.10. studenti s navršenih 26 godina ostat će bez prava na obvezno zdravstveno osiguranje. I ne samo to, nego će prvi put u Hrvatskoj jedna skupina građana izgubiti pravo na obvezno zdravstveno osiguranje na koje pravo čak ostvaruju i zatvorenici. Procjenjuje se da će pravo na obvezno zdravstveno osiguranje tako izgubiti 8.000 redovitih studenata. Hrvatski studentski zbor zahtjeva i apelira na Vladu Republike Hrvatske i nadležna tijela da upute u saborsku proceduru po hitnom postupku prijedlog izmjene ovoga zakona. Jer je napokon vrijeme da u hrvatskom visokom obrazovnom sustavu student bude centar toga sustava, a ne samo njegova usputna stanica. Ako se promjene ne uvedu, studenti će imati samo jedan razlog više za nezadovoljstvo i daljnje proteste. Iako pravi studentski bunt još nismo vidjeli. Što reći? Lopovi! Nek daju ljudima da rade! Njemačka policija javlja kako u industrijskoj četvrti njemačkog grada Freiburga naoružani građanin Irana u jednom restoranu drži 12 talaca. Svi talci su njegovi rođaci i prijatelji. Muškarac je vlasnik tog restorančića, a već je ranije imao problema s policijom. Danas se trebao javiti na sud zbog ilegalnog posjedovanja oružja. Ja mislim da je posjedovanje ilegalnog oružja jako loše, zato što se znaju događati razna ubojstva slučajno ili dječjom igrom i mislim da se to treba zaustaviti zato što... Slušajte, ja mislim da nema razlike između legalnog i ilegalnog. Ko će ga upotrebiti, upotrebit će ga i ovako i onako. To su samo jurističke pričice. Nakon što je saborski odbor za Ustav predložio 1. prosinca za datum održavanja takozvanog bračnog referenduma, tijekom studenoga krenut će kampanja za i protiv odredbe da se ustavno zaštiti brak kao zajednica žene i muškarca. Ja se ne slažem sa tim da bi brak trebao biti zaštićen kao ustavna jedinica, zbog toga što smatram da na toj razini političko-pravno i ne bi trebalo biti ljubavi i odnosa između dvoje ljudi, kakva god bila njihova spolna, odnosno seksualna orijentacija. Pa, moje mišljenje, mislim da ne bi trebalo sputavati nikoga u nečemu što on misli da je za njega možda normalno i što oni smatraju da njima odgovara ko ljudima i mislim da ne bi trebalo tome sprječavati ili određivati zakonima. Bez obzira na Ustav, oni mogu biti svojevoljno. Nek daju ljudima da radi! Glazbena scena Učiteljskog fakulteta postoji još od 2006. godine. Zamišljena je kao niz nastupa mladih glazbenika željnih afirmacije, te već potvrđenih umjetnika, te studenata i nastavnika sa glazbenog odjela. Zagreb Jazz Portret jedan je od najpostojanijih jazz sastava u Hrvatskoj, a njihovo gostovanje na Učiteljskom fakultetu popratila je i naša ekipa.
Odaziv na koncert Zagreb Jazz Portreta bio je iznad očekivanja. Pet umjetnika stvara autorske skladbe uz podlogu američkog džeza. Član džez sastava Mario Igrec prostor učiteljskog fakulteta smatra savršenim za izvedbu džez glazbe, a za taj prostor vežu ga i uspomene iz mladih dana. Ja sam tu nekad prvi put Boška Petrovića čuo, kad sam išao u osnovnu školu. To je bilo pradavno. Dakle, išao sam u ovu tu zgradu, u osnovnu školu. Onda sam išao tu u srednju školu, u 11. gimnaziju. Onda kad sam upisao filozofski fakultet, opet sam imao ovdje tu ona, nekakva predavanja. Eto. Zagreb Jazz Portret želi privući što veći broj mladih, a u studentima već vide prave zaljubljenike u njihov rad. Puno puta smo svirili ovdje sa različitim postavama, ali ovaj put smo baš nekako se desilo nešto. Ona. Ne volim isto tu riječ kad se veli kemija se desila, ali evo, ovaj put nemam druge riječi. Glazbena scena prvenstveno je namijenjena studentima učiteljskog fakulteta, ali i široj kulturnoj javnosti grada. Naravno, osnovica te glazbene scene su mladi umjetnici, recimo diplomanti ili završeni umjetnici sa glazbene akademije. I to je bio jedan treći cilj te glazbene scene, da povežemo mlade umjetnike koji se profesionalno bave s glazbom i naše studente koji su isto uključeni u glazbene predmete, ali ipak nisu profesionalci. Da bi oni u konačnici podigli nekako stupanj svoje percepcije prema glazbi i prenijeli to na buduće naraštaje. Studenti druge i treće godine u sklopu glazbenih kolegija pohađaju koncerte i aktivno slušaju glazbu. Glazbena scena se sastoji od koncerata različitih žanrova i različitih nekakvih muzičkih subkultura koje onda dolazimo tu gledat i širiti svoje vidike. Za nove ljubitelje kulturne glazbene scene i one koji se žele odvojiti od estrade i banalnosti, vrata učiteljskog fakulteta otvorena se utorkom u 19:30. Da bi došli do onog, kak, ne znam ja to objasniti, ali nije, ne gasi se mehanički, nego baš mora ići ovo trtrtr po redu. Ne? Ima neki redosled gašenja. Tamo je zapravo gumb za gašenje kompjutera i ostalo može zapravo štetiti kompjuter ako stisnemo samo gumb. Mislim da se ovoga, može kompjuter ugasiti preko tipkovnice, da ne treba, ovoga, da ne treba kliknuti na stav. Ali, pa, zato jer ti tamo nudi opciju ugasi kompjuter, šta da? To je običajno. To je vjerojatno znači, izmislio neka osoba koja voli proturječnost, ja bih rekla. Zato što je onak to početna radnja za nešto, ne znam ono. Da bi nam se otvorila šadaust. Udruga Kinofon u Berlinu u Zeughaus Kinu predstavila je njemačke filmove snimljene na Jadranu prije Drugog svjetskog rata. Pod nazivom Program von Heute prikazano je 5 filmova, to jest onoliko koliko ih je ostalo sačuvano. Berlin, 5. i 6. srpnja, udruga Kinofon pod nazivom Program von Heute predstavlja stare njemačke filmove snimane u Hrvatskoj. Filmovi su se prikazivali Zeughaus Kinu. Posjećenost je bila dobra. Koliko se i može očekivati na ovakvim događanjima. Bilo je tu filmova od par sekundi, koliko je sačuvano, do onih koji su trajali 2089 metara, kako su se prije filmovi mjerili, to jest, u današnjim standardima, 79 minuta. Gledali su se Misteri iz Majgrada, Pjesma Jadrana i Princeza Koralja, te Financije velikog Vojvoda. Film Friedricha Wilhelma Murna, poznatog redatelja, te mnoge druge zvijezde tadašnje kinematografije.
A ostatak Berlina? U potrazi za pričom i nisam baš našao neku. Grad u koji bi se mnogi mogli ugledati. Ekološki osviješten, priroda se miješa sa gradom. Nije najčišći, daleko od toga, ali zato biciklističke staze posuda, a biciklista koliko i auto. Pravi svjetski grad, prepun svih mogućih naroda i nacionalnosti. Što reći? Lopovi! Nek daju ljudima da rade! Američki umjetnik u znak prosvjeda protiv 51-godišnjeg američkog embarga, nametnutoga Kubi, istrenirao je golubove da pijomčare kubanske cigare te da lete s malim kamerama kojima snimaju podvig. Ja mislim da su ti odnosi između Kube i Sjedinjenih Američkih Država, ispričavam se na izraz, ali u neku ruku perversni. Što se sve tu događalo i što je sada i što će se događati i to da smo bili na nuklearnom ratu ovaj šverca sa golubovima. Pa dobro, naš Međimurac je pčele za otkrivanje mina od trenirao. Ako se mogu pčele, golubovi se pogotovo mogu trenirati. Ne, sad ovisi količina koliko mu metneš na noge, na onaj prsten da fura. A dovijaju se svih mogućih mogućnosti da prebiju, prevezu bilo koju robu od love, od droge, od ne znam čega, sve to na sve moguće načine. Ja mislim da je ilegalno posjedovanje oružja u redu zato jer zakonski pokušavaju ljudima oduzeti svo oružje, znači da bi spriječili podizanje nekakve revolucije ili ustanka. I time osigurava država sebe da neće doći do nekakvih problema među građanima, a kada bi svi dalje poslije rata posjedovali svoje oružje, onda bi postojala nekakva opasnost prema državi od izanja ustanka i onda bi se možda vlada malo drugačije odnosila prema svojim građanima. Dubrovačku studenticu Andreju Pirjač pronašla je britanska policija živu i zdravu u Londonu, nakon čega je prebačena u hrvatski konzulat. Navodno je pronađena uz pomoć lociranja signala njenog mobitela, a u Londonu je završila po nagovoru muškarca od prije poznatog policiji, nakon što je komunicirala s njim putem interneta. Da, mislim da je Facebook opasan i zato što ima puno opasnih ljudi koji glume da su neko drugi i ne znam, ima puno takvih slučajeva. Online upoznavanje su po meni bez veze zato što ljudi više nemaju kontakta i kada trebaju prići curi, oni ne znaju kako da se postupa. Lako je biti muškarac preko dopisivanja na kompjuteru. Mogu se predstavljati kao da su naši vršnjaci zapravo su neki 50-godišnjaci. Zašto može biti? Nek daju ljudima da radi! Po 11. put Zagreb Film Festival donosi nove autorske filmove. Ove godine na repertuaru se našao i dokumentarac o Goranu Ivaniševiću. 12 godina prošlo od slavnog vimbledonskog trijumfa Gorana Ivaniševića. Trnovit put do trofeja prvi put prikazan je u filmu HTV-ovog novinara Leona Rizmaula. Dokumentarni film premijerno je prikazan na 11. Zagreb Film Festivalu. Da nije bilo lako, slaže se i autor filma. Produkcijski je to dosta naporna stvar, što sam ja shvatio nakon par mjeseci kada sam krenuo priču i mislio sam da ću biti 6 mjeseci gotovo, evo skoro je 3 godine prošlo od početka. Treba puno lokacija, obično treba puno ljudi snimiti. Skupa je ta arhiva, odnosno licencno pravo na arhivu. To sve stvari koje sam otkrivao u hodu i mučio se. Autorovom upornošću film je gotov, a junak filma sretan je zbog toga. 7 minuta, kao što sam svima već rekao, i radosti, i tuge, i na kraju veselja, happy end. Zbilja Leonu čestitke i zahvale jer je stvarno u 3 ove godine rada sklopio jedan vrhunski film.
Uspomene i emocije povijesnog dana duhovito su ispričane kroz izjave Goranovih sportskih suparnika, novinara, oca, trenera i prijatelja. Sugovornici pogođeni, jedan me malo vratio ona vremena koje sam pokušao zaboraviti i ne sića se više onoga Samprasa, ali nekako i Sampras mi ne mogu sad riješiti Samprasa. Ali sve u svemu, ja mislim da ovih 7 minuta ko god dođe pogleda da će uživati. Jeste li kad mislili da će itko snimiti film? Pa nisam, ali drago mi je. Na kraju mi je drago jer i vidim je i rasprodana dvorana, znači da ljudi još to se sićaju, da vole, da u svoj ovoj, kako bi rekao, tuzi kod nas da hoće nešto i veselo pogledati. A kod mene je uvijek, hvala Bogu, nikad nije dosad. Na filmu je radio i mladi talentirani student novinarstva koji je dobio velike pohvale od autora. Ako je ovaj film napravljen zbog Gorana, zato što je osvojio Wimbledon, ako sam ga ja vukao kao mazgar cijelo vrijeme i nisam odustajao, mislio je apsolutno treći čovjek koji je najviše uložio vremena i koji je najzaslužniji da film ovako izgleda kao što izgleda. Meni je jako drago što sam uopće dobio priliku za ovako nešto raditi i mislim da to ne može svako reći da je ovako sa 20 godinama radio ovako nešto. Ja se nadam da će dobro ispasti, ko zna, možda ova prilika za nešto dalje. Besane noći zbog rada na filmu su se isplatile, smatra Mislo. To je bio zapravo prevelik zalog za mene. Na svu sreću sam puno toga naučio, to mi je najbitnije od svega. Dosta toga nisam znao koliko sam mislio kad sam krenuo ovaj projekt, ali na svu sreću sam onda uspio sve povezati. Sad koliko će to dobro ispati, neka danas vidio. Brojna publika i dug aplauz dobri su pokazatelji za budućnost ovog filma. Ovaj film je zbilja, naravno kao i moj cijeli život, jedan thriller, interesantan, smišan, tužan i na kraju happy end, što smo svi očekivali. Mislim, nismo vrata smo očekivali, dobro je ispalo. Tipke na daljinskom stišćem jače čisto zbog nekog psihološkog aspekta, jer onak mislite kao baterije su pri kraju, pa ako stisnete jače će izdržat. Vjerovatno zato kaj smo nervozni i kaj pokušavamo uporno napraviti ono kaj nam ne ide. Vjerojatno očekujem da ćemo zbog na nekoj psihološkoj bazi jače kontakt ostvariti sa daljinskim upravljačem. Pa smatram zato jer svi misle da su znači pri kraju i da želimo istrošiti svu njihovu energiju ili nešto, pa što mislimo da što jače pritisnemo da će ići to sve, ne znam. To je neka navika, jer kad negdje zapne pa moraš malo jače ukriti. Nam valjda mislimo da će bolje primiti ako jači potisak ima, nemam pojma. Zato smo ljeni promijeniti baterije. Mi smo televizija velikih želja i velikih ambicija. Međutim, da bismo stvarali što bolji, kvalitetniji, kreativniji, zanimljiviji i zabavniji program, potrebni su vam ljudi. U potrazi za novim mladim radnim snagama organizirali smo dane otvorenih vrata. Evo kako je to izgledalo u podrumu televizije Student. Pa dobro, evo, došli smo tu na dane otvorenih vrata na Fakultetu političkih znanosti, ne? Gledaš prilog i onda dio koji novina čita. E, to je ovo. Imate da se to ubedi. Svi koji žele sudjelovati u projektu mogu ostati. Da. Ovo je Srna. Dobrodošli u našu malu dragu režiju. Odavdje se emitira program, snimaju se sve najave u studiju itd. Trenutno ovo je naš program koji idemo van. Imamo gošće. Evo, imamo spot. Ovo ti je naša redakcija.
Oti je Tibor, naš snimatelj, Mihal, naš snimatelj. I sad na Jasmutinoj emisiji Alter Ego urednice. Znam te da ima i prezime. Leona Borak. A dok se još snimaju na... Yes! Osoba broj 10. Danas je drugi dan otvorenih vrata na televiziji Student i evo, imamo ovdje tablicu koju upisujemo zapravo sve studente koji su nam se javili. Trenutno smo na 25. studentu, odnosno prošli smo 25. studenta. Formalno si zainteresirana biti ono, novinarka, snimateljica? Zainteresirana sam je šta se sve nudi, nisam sigurna koje su zapravo moje, htjela bi preispitati svoje talente. Da, da. Nadam da će zaista taj entuzijazam se održati i da će nam se pridružiti još tokom semestra i tijekom cijele godine zapravo još studenata. I bilo je to sve od nas za vas za danas. Vidimo se sljedeće srijede u novoj akademskoj četvrti. A do tada ostanite uz program televizije Student i ne zaboravite. Volite! I neka netko voli vas. Vidimo se. Bok!